O pravilnom zbrinjavanju otpada uči se od malih nogu. O razvrstavanju otpada po vrsti i namjeni sada ponešto znaju i predškolska djeca iz vrtića Cvit Mediterana, a pod stručnim vodstvom Udruge za edukaciju građana. Ekološko osvještavanje u Europi je apsolutni prioritet, a za naše lokalne prilike sveprisutna je udruga koja je preuzela inicijativu za edukaciju. Kao što ste rekli, Udruga za edukaciju građana od 2012. godine postoji. Kad smo otvarali udrugu, razmišljali smo o širokom pojasu edukacije naših građana. Krenuli smo malo u početku sa informatikom, ali evo kako smo uvidjeli u zadnje 2 godine najveći problem našeg grada i općenito, možemo reći slobodno u cijelom svijetu, je odvajanje otpada. Tu smo osjetili priliku da možemo pomoći našim građanima. Vršimo edukacije o odvajanju otpada. U suradnji s Čistoćom, gradom Splitom i županijom, evo naši tu donatori pomažu nam i na ovaj način evo pokušavamo doprinijeti što jednostavnijem i efikasnijem rješenju odvajanja otpada. Udruga je do sada provela niz projektnih aktivnosti. Što se tiče same edukacije o odvajanju otpada, od 2017. radimo, krenuli smo s gradskim kotarevima, obišli smo 34 gradska kotara, educirali smo naše starije građane, podijelili smo vrećice za odvajanje plastike i papira, tu nam je puno pomogla Čistoća. Nakon što smo educirali gradske kotare i naše građane, usmjerili smo se prema djeci, jer upravo evo u djeci ovoj generaciji je da oni nauče od malih nogu odvajati kako bismo u nedogledno vrijeme imali što bolji, čišći i ljepši Split. Grad Split ima sve predispozicije da postane zeleni metropolis, pogotovo ukoliko građani razviju svijest o očuvanju svog okoliša, a što se postiže upravo ovakvim edukacijama ili sudjelovanjem na akcijama zelenih čistki. Jel mislite da je Split dovoljno ekološki osviješten? Pa kreće, ne mogu reći da trenutno je, ali kreće, puno više se o tome priča, puno više to vidite i u medijima i na ovim sjednicama ostalim, vi mediji pomažete. Ja bih rekao evo u ove 2 godine educirana i građana i najmlađih da je to jedan put gdje se svi moramo priključiti. Jednostavno svi, ne ide preko noći, treba proći neko vrijeme da se uskladi i grad i naša firma Čistoća i djeca i građani, da se to sve skupa usmjeri na jedan put odvajanja kako bi na kraju svima bilo bolje. Udruga za edukaciju građana ukazuje na mnoge probleme kojima je grad pogođen zbog neadekvatnog odlaganja otpada. Pa evo sad je upravo u projektu smo još jednog problema u našem gradu, to je glomazni otpad. Dakle, apeliram na građane, otpad u glomaznom nije mjesto na ulici. Odvožnja glomaznog otpada je besplatna. Nek se jave u svoj kotar, nek se jave u Čistoću. Mi ćemo sad raditi na jednom projektu gdje će građani putem interneta moći besplatno odabrati lokaciju i dogovoriti se s Čistoćom gdje će moći svoj glomazni otpad, ne znam, madrace ili kada renoviraju stan, ostaviti na jedno mjesto i taj dan će se to pokupiti, a ne da imamo po gradu mini deponije jer građani nisu informirani. Dakle, evo ićemo i s tim projektom da građane informiramo da glomaznom otpadu nije mjesto na ulici. Ekološku disciplinu treba usvojiti što prije da očuvamo gradske površine i pokažemo kako suživot urbane gradske sredine i prirode može funkcionirati po europskim standardima. I ove godine krajem ljeta Vela Luka